što mogu odgovorno reći i tvrdim, mojih 8 godina mandata kao gradonačelnika, niti jedan postupak, niti jedna istraga se ne vodi i nije vodila niti protiv mene kao gradonačelnika, niti bilo koga iz gradske uprave. Što samo govori da u ovih 8 godina smo stvarno radili transparentno. Ostaviti onu sredinu iza sebe boljom nego što je zatekao. Upravo to je i napravio Štef Kovač u odnosu na onaj Čakovec kakav je bio kada je postao gradonačelnik. Prljava kampanja, ružna kampanja, događa se i drugim. Jednom našem kolegi, kandidatu za zamjenika gradonačelnika, nakon prvog kruga, na početku drugog kruga, izbušili su gume na auto. Drugi naš kolega dobio je metak, kao prijetnju smrću, uz poruku da ovaj dobija poštom, a sljedeći će doći kroz cijenu. Zašto to govorim? Zato što je i naš kandidat za gradonačelnika Čakovca, Štef Kovač, dobio prijetnje smrću. Ne samo sebi, nego dirnuli su i nešto što je svakome od nas najsvetije. Dirnuli su u obitelj. I zato šaljemo poruku odavde. Ne možete tako. Ali ono što mogu reći, istraga se privodi kraju, vjerujem, naziru se ko su počinitelji, mogu reći da je to indicije idu tome da je to jedan od protukandidata koji je vodio stvarno prljavu kampanju i vjerujem da će sve doći na svoje. Čekam ishod istrage, ne mogu prije komentirati jer izvidi su tajni, ali ja vjerujem da ćemo to nakon izbora i vjerujem da ću pobijediti u drugom krugu, da su građani usprkos svoje ovoj prljavoj kampanji koja se vodili dali najviši broj glasova meni, jer su prepoznali rad i kvalitetu ovdje u Čakovcu, a nakon toga ćemo rješavati ovu prljavštinu koja se nakupila, jer mislim da tome mjestu u Čakovcu nema, nikad se nije vodila ovakva prljava kampanja i nećemo dozvoliti da se više vodi takvima. Nije mjesto u društvenom i političkom životu, sigurno ne, nekim je mjesto u drugim stvarima. Ljudi moraju razmisliti i zapitati se da li smo mi ljudi ili zveri. Hvala.